Jako volim čitati knjige o knjigama, čitanju i o knjižnicama, zato bih vam željela preporučiti knjigu o knjižnici Susan Orlean koju je prevela Karmela Cindrić za izdavačku kuću Sandorf. O toj smo knjizi zadnji puta razgovarali na čitateljskoj radionici Kabinet čuda koja se odvija u knjižari Fraktura, a financira je grad Zagreb. Jako nam se knjiga svidjela, našli smo u njoj puno zanimljivih tema. Autorica je knjigu predstavila u Zagrebu i na predstavljanju je u knjižnici Bogdana Ogrizovića rekla da su je mnogi upozoravali da ne piše knjigu u knjižnici jer da je to dosadna tema. Stvarno im je pokazala suprotno, napisala je jednu jako dinamičnu i napetu knjigu. Mogli bismo onako marketinški reći da je to knjiga koju nećete ispustiti iz ruku. Prvenstveno njezina je tema požar, golemi požar u javnoj knjižnici u Los Angelesu 1986. godine u kojem je stradalo 1 milijun knjiga. Ta je vijest nije dobila onoliko prostora koliko bi zaslužila jer se tih dana dogodio Černobil pa je fokus bio naravno na njemu. Autorica je taj požar vrlo detaljno istražila, o njemu je vrlo napeto napisala sve sa detaljima gdje su ljudi bili kad se požar dogodio, šta su radili, o čemu su razmišljali. Nakon toga cijela istraga požara zaista se čita kao thriller. A druga tema koja se stalno provlači kroz ovu knjigu su same knjige, knjižnice, uloga i povijest knjižnica, jako zanimljivi pojedinci koji su vodili tu javnu knjižnicu u Los Angelesu. Iz tih detalja o tim pojedincima vidi se koliko zapravo jedna osobnost, jedan pojedinac može mijenjati cjelokupnu instituciju u kojoj se nađe. Puno je detalja o tome kako knjižnica izgleda, kakva treba biti arhitektura knjižnice, kakva je to atmosfera, kako knjižnica miriši. Svi koji vole ići u knjižnicu, bit će im to zanimljivo. Zatim ova knjiga govori o važnosti čuvanja knjiga, doslovce o spašavanju knjiga iz požara i o načinima dovijali su se kako bi mogli spasiti poluspaljene ili poluuništene knjige, pa su ih neke zamrzavali, odmrzavali, jako dugo je trajao taj proces. Autorica piše i o uništavanju knjiga, ne samo u ovom požaru, nego i uopće kroz povijest. Znamo da su uvijek različiti ratovi i sukobi razorni za knjižnice. Jako lijepo piše o tome da oduzeti knjige nekoj kulturi zapravo znači oduzeti joj zajedničko pamćenje. Mislim da nam nedostaje ovakvih knjiga, ovakve vrste eseistike, koja je istovremeno jako dobro istražena, pomno napisana, znači sa mnoštvom zanimljivih detalja, a zapravo se čita kao književnost, kao vrlo napeto napisana knjiga. To je vrsta eseistike koja nam zapravo podiže ukupno znanje i mislim da bismo trebali više biti fokusirani na takve knjige. U iskušenju sam da kažem da je to knjiga za lektiru i mogla bi biti, ali svakako je za sve ljude koji imaju veze sa knjigama, sa knjižnicama, koji i sami vole čitati i osobito oni koji su od djetinjstva vezani za knjige, jer knjiga je puna i osobnih detalja o autorici, njezinoj majci, posjetima knjižnice i o tim sjećanjima. Danas je jako važno govoriti o javnim knjižnicama i o njihovoj ulozi, zato što javne knjižnice čuvaju sve naše knjige, svo naše znanje. One istovremeno stvaraju čitatelje i čitateljice, pružaju nam utočište od buke svijeta i podsjećaju nas da su neki ljudi već pisali i razmišljali prije nas, da ne moramo svaki puta ići iz početka i da onaj prazan papir pred koji sjedamo kad idemo pisati nikad nije baš posve prazan, jer se na njemu već nevidljivom tintom nalaze ispisane misli i rečenice ljudi koji su pisali i mislili
prije nas. Dakle, idite u knjižnicu, razmišljajte o ulozi knjižnica i čitajte knjigu o knjižnici Susan Orlean.